Želite postati ultra bogati ili još bolje naučiti kako to ostvariti? Knjiga Kako se obogatiti Felix Dennisa je priča o uspjehu pokretača svjetski poznatih časopisa kao što su PC World, MacUser, Maxim, The Week i drugi koji u svom životu zaradio gotovo 500 milijuna dolara neto imovine. Bogatstvo o kojem govori nije kako zaraditi milijun ili dva dolara, već desetine, ako ne i stotine. Prema autoru, takvu razinu bogatstva nikada nećete ostvariti ako niste spremni podnijeti neuspjeh i to često javni i ponižavajući. Vrlo vam je važno što drugi misle. Imate umjetničke sklonosti i bojite se kako će trka za bogatstvom stati na put vaše kreativnosti. Niste spremni raditi duplo više od svih koje znate. Smatrate kako ne zaslužujete biti bogati i ne doživljavate svoj put bogaćenja kao igru. Iako je tema knjige bogaćenje, autor se bavi brojnim poduzetničkim dilemama, pa je korisna svakome tko se odvaži na takav put. Naprimjer, teme kojima se detaljno bavi u knjizi su ideja, sreća, vlasništvo, pregovaranje, delegiranje, fokus i samopouzdanje. Ideja je beskorisna ako iza njene slijedi akcija. Sama ideja vas neće obogatiti, ali njena egzekucija možda hoće. Ideja je kao nove tenisice za trčanje, vrlo efikasne i lagane, ali ako u njima nikada ne trčite, teško ćete ući u cilj. Sreća se često podcjenjuje kada se priča o uspjehu u biznisu. Sreću ne treba tražiti, ali ju treba spremno dočekati jednom kada se pojavi. Autor je na sreću nabasao kad je radio prilog o Bruce Lee-u. Njegova sreća bila je Bruce-ova nesreća. Čovjek je umro nekoliko tjedana nakon intervjua, a knjiga koju je Felix spremno napisao prodavala se u milijunima primjeraka. Vlasništvo, odnosno kontrola nad vlastitim biznisom je presudna. Pri tome, nemojte se nikada lako odreći i najmanjeg udjela u svojoj firmi. Zaposlite najbolje menadžere, ali ih nemojte nagrađivati udjelima u kompaniji. Velika većina njih možda je pametnija od vas, ali nije spremna preuzeti rizik koji nosi poduzetništvo. S druge strane, radeći za druge, oni će se teško značajno obogatiti. Pregovaranje je jedna od ključnih vještina u razvoju poslovanja. Morate razumjeti dinamiku pregovaranja te biti hladni i nepokolebljivi, pogotovo kada prodajete firmu koju ste razvijali. Delegiranje. Ako želite značajno povećati svoje poslovanje, morate efikasno delegirati. Delegiranje oslobađa vrijeme za strateško razmišljanje i fokus na ono što je stvarno potrebno u vašoj kompaniji. Svoje zaposlenike, kaže autor, trebate pronaći, zaposliti, njegovati, zaštititi, a kada dođe vrijeme za to, i otpustiti. Fokus je jedna od najvažnijih vještina koju trebate kultivirati ukoliko želite ostvariti osobni ili poslovni uspjeh. Fokusirajte se svakoga dana na ono što će donijeti najviše uspjeha na dulji rok. Samopouzdanje je neizmjerno važno. Vjerujete li u sebe i u svoje ciljeve? Kako možete ostvariti bilo što si zacrtate? Prema autorovim riječima, bez samopouzdanja ne možete ništa ostvariti. Ukoliko ga imate, ništa nije nemoguće. Autor piše otvoreno o svom životu punom droga, alkohola i žena. Toga je u velikoj mjeri koštalo zdravlja. U drugom se dijelu svoga života posvetio poeziji i uživanju u plodovima svoga rada. Ako vas i dalje zanima brutalna istina bogaćenja, pročitajte svakako ovu knjigu. Vidimo se u sljedećem videu.